Pozdrav, ja sam inspektor Matija i danas pred nama imamo Volkswagen Arteon u Airline izdanju sa 2.0 dizelskim motorom snage od 110 kW. Od te opreme izvana bi vam izdvojio zadnje LED svjetla, istražnje parking senzora, imamo tonirana stakla stražnja, ove predivne alu felge, imamo prednja LED svjetla i prednje parking senzora. Auto je u izvanrednom stanju, nema nikakvih tragova oštećenja, niti da je igdje bilo lakirano. Znači sve u tvorničkom stanju, a to smo i dokazali sa uređajem za mjerenje debljine laka. To ćemo sad pokazati kako izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Kao što rekao, izuzetno je čuvan, a i prostran. Ipak reći o limuzini, sad ćemo pokazati koliko je prostoran gepek. To je prtljažnik. Evo da vidite. Ovdje isto imate dodatni još prostor. I naravno stražnja klupa je preklopna. Evo ovako. Pa dobijete sve u nekoj ravnini. Naravno imamo isto tu i naslon za ruke. Da ću pokazati. Sad ću vam pokazati kako i auto radi. Auto je automatskim mjenjačom, to nisam naveo, pardon. DSG automatik. Ima pređenih 120.311 km, a isto tako prošli smo ga sa uređajem za dijagnostiku, te utvrdili da je sve u redu. Ovdje opreme mi vam istaknuo prednje grijače sjedala. Imamo ovdje. Isto tako imamo dvozonsku automatsku klimu. Ovdje se možete spojiti na multimediju. Pa možete spojiti na Apple CarPlay ili Android Auto. Ovdje imamo tempomat, automatska svjetla, unutrašnje ogledalo automatski zatamnjujuće i imamo ovdje sve podizače prozora na struju. Isto tako sklopiva su vanjska ogledala i imaju i grijana su. I isto pomična na struju. Auto će danas biti oglašen na našoj Nestor platformi gdje možete dogovoriti svoju probnu vožnju. Gdje dolazimo mi kao neinspektori sa vama, pa se tamo vidimo. Pozdrav!